Najbitnije reći jednu stvar, a to je da u zemlji u kojoj Andrej Plenković vodi vladu, nitko, baš nitko, ne želi biti na čelu tijela koje vodi borbu protiv korupcije. I to je ono što smo iz ovog naučili. Dakle, time je činjenicom da više u sustavu ne postoje ljudi koji bi preuzeli najvažniju instituciju za borbu protiv korupcije, dovršena agenda HDZ-a i Andreja Plenkovića koja traje od 2016. godine, uništavanja neovisnih institucija. Nije slučajno da nitko ne želi biti na čelu USKOK-a. Svi oni, pravobranitelji, svi oni koji su bili na čelu Povjerenstva za sukob interesa, koji su svoj posao radili časno i dobro, koji su upozoravali na sustavno uništavanje njihovih neovisnih institucija, svi oni, reći ću zapravo sve one, jer su sve bile žene, sve one koje su govorile o sustavnom podfinanciranju kao modelu uništavanja tih institucija, sve one nikada nisu bile reizabrane na svoju funkciju. Zlata Hrvoj Šipek to zna i zato Zlata Hrvoj Šipek ne želi javno govoriti o tome kako sustavno podfinanciranje, zanemarivanje, pa i pritisci na neovisnu instituciju DORH-a jesu urodili time da, ponavljam, ne postoji osoba u Republici Hrvatskoj u sustavu DORH-a koja želi biti na čelu Ureda za borbu protiv korupcije. Kako gledate na činjenicu da se očito nalažemo odbica Zatvore Mosića odgovora, ona kaže, citiram, sustav dobro funkcionira, dakle nije do toga, kaže, nego do odgovora zahtjeva posao, postoji generalni pritisak, kako gledate na njegovo mišljenje? Radi se na 4 lokacije. Naravno da se radi na 4 lokacije, mislim tako da kažem, radi se od uvijek na 4 lokacije. Pa kako može reći da nije odgovorna, ona upravlja tim sustavom, ona menadžira taj sustav. Ona upravlja sustavom u kojem nitko ne želi biti na čelu USKOK-a pobogu. Pa čak niti osoba koja je sada vršiteljica dužnosti te funkcije. Pa tko je točno odgovoran? Tko je onda odgovoran ako ne ona koja vodi tu instituciju i ako ne predsjednik vlade koji je odgovoran za proračunsku politiku, koji je odgovoran za politiku pravosuđa općenito, jel? Ima ministarstvo za to, ima i ministra za to. Tko je drugi odgovoran? Mislim, želim podcrtati koliko je ovo ozbiljna situacija, odnosno koliko je ovo najozbiljniji do sada pokazatelj da je stvar otišla pravo. Jer radi se o javnom pozivu unutar sustava. To da ni Zlata Hrvoj Šipek, pa ni nitko drugi, ne može osigurati, da ne kažem da govorit nekog da se barem ja. To pokazuje koliki je otpor unutar te institucije da budu oni koji su flaster ili maska Andreju Plenkoviću da kao vodi borbu protiv korupcije jer znaju da je na tom mjestu neće moći voditi. Je li uobičajeno i normalno da se glavna državna odvjetnica svaka dana sastaje s ministrom, a to ostane dobito bez najave, bez neke javne kontrole? Ne, to po meni nije normalna situacija. Po meni je normalna situacija da Zlata Hrvoj Šipek svaka dva mjeseca, ako treba, dolazi u Sabor, da se svaka dva mjeseca nalazi sa predsjedavajućim odbora za pravosuđe, jer ona odgovara Saboru i ne odgovara premijeru. Ona je trebala prepoznati da je ključni njen zadatak vratiti reputaciju DORH-a i vratiti povjerenje u ono što DORH radi. Ona čini upravo suprotno, kada se umjesto sa tijelom kojem odgovara, Saborom, nalazi sa premijerom i to van očiju javnosti. Dakle, radi sve ono što je zapravo potrebno Andreju Plenkoviću da bi se ta institucija urušila do kraja. Kako
Možda je problematirati samo na kraju, Slovenija je odlučila uvesti policijske punktove u neposrednoj blizini graničnih prijelaza, pa tako i granice s Hrvatskom zbog ilegalnih migracija. Pa dakle, ovako, pritisak oko migracija i onih legalnih i ilegalnih raste, to smo svi svjesni. Svi smo isto tako svjesni da ne postoji adekvatni sustav na razini čitave Europske unije oko tretmana migranata na granici i oko distribucije, pravedne distribucije tog pritiska na sve zemlje članice. One zemlje koje su na takozvanim rubnim dijelovima Europske unije su i one koje podnose najveći teret. Problematično je s tog aspekta da zapravo Europska unija još uvijek nije završila proces restrukturiranja cjelokupne politike migracija, kao što je i zaista zabrinjavajuće da se isključivo silom na granicama pokušava taj problem rješavati. Dakle, problem treba rješavati na nekoliko razina, ovo je naravno zadnja, ali postoji i pitanje uzroka, postoji i pitanje politike migracije, postoji i pitanje primjerice dozvoljavanja i osiguranja adekvatnog pristupa na granici i traženja azila na granici, koje nažalost ne funkcionira u većini zemalja. I onda postoji naravno i pitanje podnošenja tereta oko vraćanja onih ljudi koji zaista nemaju niti na osnovi izbjegličkog prava pravo ući na teritoriji Europske unije. S druge strane, sve zemlje Europske unije imaju ogroman problem sa nedostatkom ljudi, neću reći radne snage jer to su ljudi, jel? A nije sposobna, evidentno, u ovom trenutku i u ovom mandatu Europske komisije zapravo razviti migracijsku politiku koja bi bila takva da ujedno i rješava svoj problem nedostatka ljudi, a da uvede zapravo red na granice na način da zaista sve zemlje sudjeluju u tome i da sve zemlje podnose jednaki teret. Jer hoću isto tako reći, mi smo imali ozbiljnih incidenata na granici, ozbiljnih kršenja ljudskih prava. Ali isto tako, smatram da nije pravedno da jedan policajac u Hrvatskoj koji radi za ono 5000 i nešto kuna, dakle za plaću koja nije adekvatna da pokrije osnovne životne troškove, da je na njemu sav teret Europske unije i obrane Brisela i mjesta gdje ljudi zarađuju po 20.000 eura mjesečno, jer to jednostavno nije održivo niti moguće. Uz ovakvu politiku EU-a imat ćemo probleme domaće, jer će to postati pitanje političkog prepucavanja, imat ćemo radikalizaciju diskursa oko izbjeglica i migranata. To nije dobro. I ono što ja ne vidim jest da vlada Andreja Plenkovića na bilo koji način doprinosi konstruktivnom dijalogu unutar Europske unije da se teret migracije pravedno raspodijeli. Hvala.